Dobar dan svima. Tema ove presice, kao što je bio i naslov, postoji li Hrvatska narodna banka radi nas građana i hrvatskog gospodarstva ili radi samih sebe, s obzirom da su, da su potvrdili sa svojim ponašanjima i postupcima da su država u državi koji nikome ne polažu nikakve račune. Pretpostavlja se da institucija kao što je Hrvatska narodna banka, da je to jedno čisto tijelo, da je to jedno moralno tijelo kojem bi građani Republike Hrvatske trebali vjerovati. Međutim, ukoliko napravite anketu i ako razgovarate sa građanima, to povjerenje je u potpunosti izgubljeno. Jer s jedne strane imate upravu gdje guverner Hrvatske narodne banke, dok ljudi jedva preživljavaju, jede master šef kuhinju. S druge strane, guvernerica je nastala iz, jedna je došla upravu kao politička trgovina vladajuće stranke sa HSLS-om. Imamo inkriminiranog Ćorića koji je tamo došao nakon potencijalnih brojnih afera za koje ga je prijavio glavni državni tajnik za gospodarstvo, a da ne govorim o nekretninskom lešinarenju određenih guvernera unutar Hrvatske narodne banke koji kupuju po puno jeftinijim cijenama nekretnine koje se kupuju onda od agencija za naplatu potraživanja. Što se tiče same Hrvatske narodne banke, oni su šutili cijelo vrijeme. Prije svega što se tiče eura, uopće nisu bili prisutni u cijelom ovom procesu, nisu se pojavljivali u Hrvatskom saboru, nisu davali objašnjenja, a i argumente koje su davali su bili zastarjeli i nisu bili ažurirani. Ako pitate naše bakice koje prodaju na placevima da li su osjetili inflaciju, itekako su je osjetili, a Hrvatska narodna banka kao takva nije davala objašnjenja. Primjerice, prije nekoliko dana je izašlo kako je Hrvatska narodna banka kupila zlato. Kupila je 1,75 tonskih metričnih tih težina i s time su se hvalili kao ulaskom u eurozonu. Međutim, moramo uzeti vremensku seriju od 20 godina gdje je Vujčić bio u vođstvu Hrvatske narodne banke kada smo mi cijelo zlato i prodali. I ako vi uzmete ovo zlato koje smo sada kupili, na dan kada smo ga prodali, Vujčić je zapravo izgubio 80 miliona dolara. Jer tada se zlato prodavalo za 277 dolara po unci, da bismo ga u prosincu prošle godine kupili za 1700 dolara po unci. Kada se to prebaci u kilograme, kada se to prebaci za cijenu zlata koliko košta momentalno na tržištu kapitala, vi dobijete da je Vujčić, koji je bio prisutan cijelo ovo vrijeme, izgubio 80 miliona dolara na jednoj tržišnoj transakciji. A zašto vam to govorim? Europska centralna banka je nastala 1998. godine. I kada je nastajala, dogovor svih velesila koje su je stvarali je bio da 15% od imovine koja se prenosi u samu Europsku centralnu banku mora biti u zlatu. I znalo se da od 2001. godine, dakle da Hrvatska je zauzela put prema eurozoni, pa nije jasno zbog čega se uopće išlo u prodaju zlata, koji je jedan od najvećih osigurača dugoročno protiv inflacije, koji je tu kao osiguravatelj likvidnosti, koji je tu osiguravatelj protiv određenih rizika, pogotovo kada valute padaju. Znači, prvo pitanje je zbog čega ste uopće prodavali zlato, znajući, a bio je u toj direkciji, znajući da idemo prema eurozoni i Europskoj uniji, da bi sada, još kada smo ga kupili, ostvarili gubitak u toj vremenskoj seriji od 20 godina od 80 miliona američkih dolara. Druga točka koju bismo htjeli dotaknuti je primjerice Revolut i Aircash. To su nove platforme koje se događaju, gdje sada dolazi do čak i do isplata plaća na te platforme plaćanja. Međutim, ono što je problem je da nitko ne zna tko te platforme za plaćanja nadzire. One su dobile dozvolu od Hrvatske narodne banke da se na njih mogu deponirati određena sredstva, da se može plaćati i to je sve u redu. Međutim, isto tako treba navesti da su bili određeni hakerski napadi, pogotovo na Revolut, i da nije jasno tko štiti interese građana, jer naš novac i plaćanje, odnosno cijeli platni promet koji ide preko tih platformi, nije zaštićen sa Agencijom za zaštitu depozita u Hrvatskoj. Ono što će vrlo vjerojatno Vujčić i cijela njegova ekipa dati kao odgovor je da je Litvanski fond taj koji štiti platni promet i depozite na toj platformi. Međutim, ta Litvanski fond, kad pogledate financijske izvještaje, nije dostatan da bi možda zaštitio potrebe Litve, a kamoli Europske zajednice.
Jer morate znati, dakle, da je Litvanska agencija za osiguranje depozita poslala Hrvatskoj da postoji u ovom trenutku negdje oko 192 tisuće deponenata unutar platforme Aircasha i Revoluta, što vam je otprilike isti broj svih deponenata kojima je agencija za zaštitu depozita isplatila u zadnjih 30 godina sva ona osiguranja onih banaka koje su nestala sa financijskog tržišta. Znači, taj broj je već negdje jednak, a mi s druge strane nemamo nikakvu zaštitu, i to pogotovo od Hrvatske narodne banke, koja je izgubila i svoju funkciju. Ona je sad postala praktički jedna mala podružnica svih europskih centralnih banaka, koja provodi isključivo sada usluge platnog prometa, koje radi i FINA. I onda se postavlja pitanje, koja sad i agencija ovdje će provoditi to društveno knjigovodstvo? FINA s jedne strane ili Hrvatska narodna banka? I treća stvar, što se tiče same Hrvatske narodne banke, mi stvarno ne vidimo smisao njenog postojanja u ovom trenutku, osim za neke najmanje stvari, odnosno operativne, primjerice tiskanje kovanica. Jer supervizija banaka koja je unutar direkcije same Hrvatske narodne banke, kao takva više nema smisla. Kao što nemaju ni smisla viceguverneri koji se nalaze uz samog Vujčića, koji imaju čak i duplo, neki i skoro tri puta veće plaće od premijera i ministara u hrvatskoj vladi, ali njihovi operativni poslovi nisu nikome jasni. Što se tiče same supervizije banaka, što je radila Hrvatska narodna banka, u smislu da je slala reviziju na teren, to više ne moraju raditi iz razloga što smo sada dio eurozone, 93% banaka na hrvatskom financijskom tržištu su u stranim vlasništvima, prema tome kada se revidira matica, primjerice u Austriji ili u Italiji gdje se nalaze centri naših banaka, Hrvatska se samo kao takva konsolidira u financijskim izvještajima.